Bog, dragi moji, jeste li spremni za priču? Duboko pod plavim morem, u šarenom kraljevstvu koralja, živjela je mala sirena po imenu Luma. Imala je dugu, sjajnu kosu i rep koji je svjetlucao poput morske pjene. Najviše od svega voljela je slušati priče o svijetu iznad mora. Svake večeri Luma bi izranjala iz vode i gledala zvijezde, sanjajući o ljudima, njihovim domovima i glazbi. Jednog dana jaka oluja uzburkala je more i Luma je ugledala brod u nevolji. Hrabro je plivala i spasila mladog princa, noseći ga do obale prije nego što je nestala u valovima. U srcu je nosila veliku tajnu i želju da upozna svijet ljudi. Uz pomoć dobre morske vile dobila je priliku hodati po kopnu. Tamo je otkrila cvijeće, pjev ptica i dječji smijeh. Princ ju je prepoznao, ali Luma je shvatila da se ne mora mijenjati da bi bila posebna. Vratila se u more, gdje su je dočekali prijatelji. Od tada je postala čuvarica mora, pomažući svima. Je li vam se svidjela priča? Pretplatite se za još.